Ukida se zadruga. Evo kad je finale realitija, ovo su svi detalji. Vlasnik i direktor Pink Media Grupe Željko Mitrović najavio je ukidanje realitija zadruga na svom Instagram profilu i to najduže za deset dana. Kako tvrdi izvor, finale zadruge regularno će se održati osmog. Juna, a gledaoci će glasati za svog favorita. Mitrović gasi zadrugu, ali će se finale održati. Osmog juna fanovi realitija će izabrati svog favorita koji će kao glavnu nagradu od produkcije dobiti novac, tvrdi izvor. Na preporuku predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića doneo sam odluku da u najkraćem mogućem roku, ne dužem od desetak dana, ukinem realiti program Zadruga. Verujem da je jedinstvo Srbije i procena predsjednika Republike važnija od svake vrste interesa Pinka i mog ličnog interesa, da saopštio je Mitrović na Instagram nalogu. Inače, reality program Zadruga imao je šest sezona, a pobjednici su dobijali nagradu od 100.000 evra. Koncept je bio takav da su kamere u svakoj sezoni devet mjeseci pratile život učesnika u Beloj kući.